Svaka školska godina ispisuje novu priču. Priču u kojoj svako dijete ostavlja svoj trag, a svaka generacija gradi nešto novo. Pogledajmo kako je izgledala godina koju ćemo pamtiti. Od prošle svečane akademije, kada smo nagradili 155 učenika, do ove danas. Posebnu radost donio je početak nove školske godine. U školske klupe sjeli su naši prvašici, puni uzbuđenja i velikih očekivanja, ali i nova generacija srednjoškolaca spremna za nove izazove. Upisana je jedna od najvećih generacija od kako postoji nastava na hrvatskom jeziku. Čak 44 prvašića i više od 70 srednjoškolaca. To je potvrda povjerenja koju roditelji i učenici iz godine u godinu ukazuju našem obrazovanju. Značajan korak u razvoju nastave bilo je i pokretanje hrvatskog jezika u Beogradu. Učenici iz različitih škola tijekom cijele godine okupljali su se u prostorijama Fondacije Antun Gustav Matoš, učeći o svom jeziku, kulturi, tradiciji i identitetu. Takav oblik nastave već godinama uspijeva i živi u Somboru, gdje smo ove godine održali i ogledni sat hrvatskog jezika. Zajedno smo rasli, kroz uspjehe koji su nas veselili, ali i kroz izazove koji su nas učili i osnaživali. Mnogo vremena, sastanaka i predanog rada uloženo je kako bi se stvorili novi temelji za budućnost. Među njima posebno mjesto zauzima vrtić Anđeli Čuvari u Tavankutu, koji je otvorio svoje vrata jednoj skupini djece. Kontinuirano smo radili na unapređenju obrazovanja kroz Odbor za obrazovanje. Aktive odgojitelja, učitelja, razrednika osnovne i srednje škole, profesora hrvatskog jezika. Po prvi put održan je i aktiv roditelja. Održani su i sastanci s obrazovnim institucijama poput Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih Republike Hrvatske. Zajedničkim radom stvaramo našu nastavu potpunijom. Roditeljski sastanak za upis prvašića ponovno je okupio roditelje i djecu pred početak jednog novog životnog poglavlja. A ni ove godine nije izostala promocija upisa nove generacije učenika. Posebna pozornost posvećena je studentima, jer obrazovanje ne završava srednjoškolskim danima. Prvi studentski putokaz okupio je buduće brucoše i studente koji su podijelili svoje iskustva, savjete i ohrabrenja. Zahvaljujući posebnim upisnim kvotama za Hrvate izvan Republike Hrvatske, čak 24 studenta ostvarili su pravo na studij u Hrvatskoj. Da bi znanje, trud i izvrsnost bili prepoznati i podržani, ove godine je dodijeljeno ukupno 149 stipendija uz potporu Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i stipendije triju hrvatskih županija. Najmlađi učenici koji svakodnevno prelaze kilometre kako bi pohađali nastavu na hrvatskom jeziku i ove su godine imali osiguran prijevoz zahvaljujući potpori općina i gradova Vukovarsko-srijemske županije te Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. A od ove godine pružili su nam još jaču potporu i bili u posjeti. Glas o obrazovanju na hrvatskom jeziku danas dopire sve dalje, a uspjesi naših učenika i nastavnika postaju prepoznatljivi na sve više mjesta. Naši učenici ponovo su ostvarili zapažene rezultate na natjecanjima, potvrđujući svoje znanje, talent, predanost i marljiv rad. Od školskih, općinskih i okružnih natjecanja, preko republičkih pa sve do europskih razina. Njihov uspjeh ponos je cijele zajednice. Posebni trenuci bili su oni dječje radosti. Sveti Nikola razveselio je najmlađe darovima, a uoči Uskrsa prostorije Matice ispunili su osmjesi, igra i potrka za uskršnjim paketićima. Sudjelovali smo na manifestacijama, priredbama i stručnim skupovima predstavljajući rezultate našega rada i izvan granica naše zajednice. Putovalo se. Gradovi su se mijenjali, ali svako putovanje donosilo je nova znanja i iskustva.
o povijesti, kulturi, drugima i nama samima. Hrvatsko prosvjetno društvo Bela Gabrić i udruga Pleter bili su nam vrijedni suputnici na tom putu. Uz izlete razvijali smo kreativnost kroz radionice, maskembale, kazališne predstave i brojne druge aktivnosti. Program profesionalne orijentacije za osnovce i srednjoškolce pomogao je mladima u odabiru budućeg zanimanja i daljnjeg obrazovnog puta, pružajući im podršku u donošenju važnih životnih odluka. U suradnji s udrugom Naša djeca ponovno je održan Dan prijateljstva u Đurđinu. Susret koji je još jednom pokazao koliko su prijateljstva, igra i zajedništvo važni u odrastanju. Srednjoškolci su imali priliku na praktičnoj nastavi zakoračiti u svijet medija u TV studiju Matica. Tijekom cijele godine čuvali smo običaje, njegovali hrvatski jezik, kulturu, identitet. Čitali smo, pisali, stvarali, crtali i učili. Zajedno. Upravo u tome leži snaga našeg obrazovanja. Ono nije samo prijenos znanja, nego i prostor u kojem se oblikuju ljudi, čuvaju vrijednosti i grade temelji budućnosti. Na svima nama velika je odgovornost. Usuditi se širiti svijest o našem obrazovanju. U rujnu ove godine sjest će 25. generacija prvašića. Naše obrazovanje jedno je veliko putovanje. Putovanje na kojem zajedno rastemo. Otkrivamo svijet, učimo jedni od drugih i stvaramo temelje za generacije koje dolaze.